posljednji dan kampanje kandidati HDZ-a i HNS-a raspravljali o pročistaču za vodu. Nikola Grmoja uvjeren u pobjedu naglasio kako nema političke mentore. Prigodnim programom proslavljen dan osnovne škole Mokošica, u Lapadu mališani zabarali linđo. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, u Dnevniku Dubrovačke televizije. Umjesto planirane zahvale novinarima i analize kampanje, na posljednjoj konferenciji za medije HDZ-ovog kandidata za gradonačelnika Mata Frankovića raspravljalo se o nacionalnoj koaliciji s HNS-om te o zaustavljanju radova na pročistaču. Gradski županijski HDZ pred sam kraj kampanje još su jednom dokazali potporu koju uživaju unutar stranke na nacionalnoj razini. Očekujem da će građani i Dubrovačko-neretvanske županije, a osobito grada, dati potporu i Nikoli i Matu u drugom krugu. Mislim da je riječ o iskusnim ljudima, ljudi koje vole i županiju i grad i koji osjećaju koji su ključni razvojni prioriteti Hrvatskog juga. Nakon iscrpljujuće kampanje ispunjene predstavljanjima programa, okruglim stolovima te razgovorima s građanima, iz HDZ-a su poručili: ja bih se svim medijima zahvalio na praćenju Hrvatske demokratske zajednice, mene kao kandidata za gradonačelnika, mojih zamjenica, kandidata s liste i svojega onoga što smo promovirali u ovoj kampanji. Mi smo uistinu ovu kampanju započeli i završavamo je u jednom afirmativnom tonu. Predstavljali smo programe koje smo nudili građanima grada Dubrovnika u rješavanju brojnih problema koje muče naš grad. Pozornost kampanje odvukla je navodna nacionalna koalicija HDZ-a i HNS-a. Ja u ovom trenutku nemam jasne spoznaje o koaliciji Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske narodne stranke na nacionalnoj razini, ali imam spoznaje o dovoljnom broju ruka u Hrvatskom parlamentu, o brojci koja je veća od 76 ruku. No ni na lokalnoj razini članove HNS-a bilo je nemoguće izbjeći, jer su navodno i radovi na pročistaču obustavljeni. Jutro sam se sučeljavao sa gospodinom Dujmovićem, pokušao sam od njega doznati informaciju je li točno da su u ovom trenutku radovi na pročistaču obustavljeni. Nije mi jasno rekao, međutim moje spoznaje kažu da u ovom trenutku u građevinski dnevnik je upisana obustava radova na pročistaču. Prema njegovim spoznajama, optimističan rok za završetak bio bi kraj studenog, ali uzevši u obzir navodnu zabranu, Mato Franković tvrdi kako bi radovi mogli potrajati i do veljače. Inače, iz HDZ-a su se pohvalili fotografijom većine u gradskom vijeću, sastavljene od 10 vijećnika HDZ-a, te po 3 iz DDS-a i Dustre. Budući vijećnici fotografirali su se ispred gradske vijećnice u društvu HDZ-ovog kandidata za gradonačelnika Mata Frankovića. Kandidat HNS-a za gradonačelnika Dubrovnika Valentin Dujmović uz zahvale i poruke biračima reagirao je na HDZ-ove prozivke usmjerene na pročistač i potencijalnu zabranu radova. Iako je kraj kampanje uobičajeno prilika za sumiranje dojmova, pročistač je zadnjeg dana top tema. Nadzor na pročistaču je angažiran od strane vodovoda i sve što radi, radi uz suglasnost vodovoda. To nije nikakvo strano tijelo. To nije netko sa strane tko je došao u nekakav nadzor, nego to je nadzor koji je angažiran od strane vodovoda da štiti interese vodovoda na izgradnji pročistača. A nadzor po izrečenome radi u interesu vodovoda. I sve što šalje, svaki dopis koji šalje, šalje uz moju suglasnost. I zadnji dopis koji je poslao uz moju suglasnost. I hrpu istih takvih dopisa poslao uz moju suglasnost. Pa, sudeći po izjavama, radovi nisu zaustavljeni. Kad mi nalažemo izvođaču, bilo kojemu na bilo kojemu gradilištu, da nešto popravi, onda mu kažemo zatvaramo vam na tom dijelu gradilišta, gradilište, radove. Zabranjujemo radove dok to ne popravite. I to smo napravili ovaj put. I napravili nebrojeno puta. I napravit ćemo u budućnosti još ko zna koliko puta. Jer moraju posao napraviti kako treba. No nakon komunalnih tema i zahvale biračima došla je na red i najava na dolazeće nedjelje. Još jednom pozivam sve naše sugrađane da u nedjelju izađu na izbore, kutije su u nedjelju prazne, u 7 ujutro nema nitko, niti jedan glas. I u 19 sati navečer, kad se birališta zatvore, prebroje glasovi, znat ćemo
ko je novi gradonačelnik grada Dubrovnika. Birajte po onome što smo jedan i drugi napravili za grad Dubrovnik. Kako smo se ponašali? Jesmo li gradili, jesmo li rušili, što smo radili? A igrom političke sudbine, oponenti na lokalnoj razini možda postanu suradnici u Saboru ukoliko HDZ i HNS uđu u koaliciju. To je svakako nešto o čemu odlučuju tijela HNS-a. Najprije predsjedništvo stranke, a onda Sabor stranke. Tako da zasigurno nitko od nas samostalno ne donosi odluke. Vidjet ću o čemu se radi. Ukoliko uopće jedan takav zahtjev dođe pred Sabor ovoga stranke, odnosno pred središnji odbor, pogledat ću o čemu se radi, nakon što sagledam sve argumente, čujem sve što se događa, nakon toga ću donijeti odluku. Nakon nedjelje trebala bi se iskristalizirati politička situacija na svim razinama. Institucije moraju pristupiti analizi izbornog procesa kako se ne bi događale nepravilnosti, upozorio je HNS-ov Vedran Kunica. Detaljnije u prilogu. Mladi HNS-ovac istaknuo je kako građane kroz svaki izborni ciklus prati manipulacija izbornim procesima, poput nepravilnosti u broju glasova i slično. Samo u protekla tri izborna ciklusa u gradu Dubrovniku pojavilo se niz manipulacija koje su potvrđene od strane Državnog izbornog povjerenstva, ali ista priča prati nas i po cijeloj Hrvatskoj. Nažalost, o tome se priča samo dva dana nakon izbora i ta tema ostane zaboravljena. Kunica tvrdi kako se stvara negativna percepcija kod građana, te oni zbog toga ne izlaze na izbore i gube povjerenje u političare. Takva praksa jednostavno mora biti zaustavljena, jer ljudi, ovi građani ove zemlje i ovoga grada moraju imati povjerenje u izborni proces, moraju imati povjerenje u institucije. Nadležna ministarstva moraju pristupiti detaljnoj analizi i rješavanju ovog problema. Sigurno ovakva praksa nije normalna u drugim europskim zemljama, i moramo mijenjati pravila i uvjete za održavanje izbora. HNS-ovac je ovim putem pozvao građane da prijave ukoliko uoče nepravilnosti tijekom izbora u nedjelju, a isto mogu učiniti tako da se obrate nadležnom izbornom povjerenstvu, a mogu podnijeti i kaznenu prijavu u policijskoj stanici ili nadležnom državnom odvjetništvu. Most je u Dubrovniku održao konferenciju za medije na kojoj je Nikola Grmoja još jednom istaknuo zašto bi on bio bolji izbor od protukandidata iz HDZ-a. Most ne gubi vrijeme. Odlučili su iskoristiti zadnji dan kampanje za doći na Stradun te poslati završnu poruku građanima Dubrovnika i Županije. Prva na redu, naravno, dama među kandidatima. Iznimna mi je čast što sam sudjelovala u ovoj kampanji. Potičem sa otoka Korčule, stoga probleme naših otočana, stanovnike poluotoka Pelješca i ostalih dislociranih mjesta u Županiji jako dobro poznajem. Zbog toga smo u naš program i uključili neke mjere kao što je izgradnja centra za nemoćne i starije osobe, kao što je gradnja heliodroma na poluotoku Pelješcu, što je jako bitno, kao što je izgradnja za obilaznice od naselja Orebić. Osvojeni broj glasova u prvom krugu, koliko god da laska, predstavlja i obavezu. Ja želim prvo zahvaliti svima koji su izašli na izbore u prvom krugu i koji su nama kao kandidatima Mosta i županijskoj listi Mosta dali povjerenje. Vaši glasovi nas obvezuju i oni su ono zbog čega ćemo se u Županiji svakako dalje boriti i jasno artikulirati potrebe svih stanovnika našeg područja. Dan prije izborne šutnje prilika je zaposlati poruke s krajnjeg juga. Evo na kraju ove kampanje danas, dan prije izborne šutnje, pozivam sve birače da izađu obavezno u nedjelju na izbore. Ovdje se radi o tome da imamo situaciju da je u gradu Dubrovniku imamo uspostavljenu većinu. Ta većina je uspostavljena s ljudima koji imaju pravomoćne presude. Imamo situaciju da će ista vlast biti uspostavljena vjerojatno i na županijskoj razini i nikako ne bi bilo dobro zbog razvoja ove županije da ne postoji nekakva protuteža HDZ-ovoj vlasti i u gradu i u Županiji. A hoće li trud uroditi plodom, znaće se u nedjelju. Jedna osoba preminula je jutros u teškoj prometnoj nesreći koja se dogodila iza grada. Više informacija u kratkom bloku vijesti. U teškoj prometnoj nesreći koja se dogodila u jutarnjim satima iza grada, unatoč hitnoj intervenciji djelatnika hitne pomoći, preminuo je vozač automobila dubrovačkih registracijskih oznaka koji je udario u autobus javnog gradskog poduzeća Libertas. Prometna nesreća izazvala je zastoj u prometu koji je nakon nekog vremena normaliziran.
Tijekom noćnih sati sa subote na nedjelju, 3. i 4. lipnja, policijski službenici prometne policije provešće akciju pojačanog nadzora brzine kretanja vozila. Javna ustanova Rezervat Lokrum nastavlja s ulaganjima u nove sadržaje. Po arhitektonskom rješenju arhitektice Ivane Dabrović završeni su radovi na postavljanju demontabilnog sunčališta na betonskom pristaništu s jugoistočne strane otoka na kojem je postavljena drvena konstrukcija. Korištenje platoa i suncobrana koji će se na njega postaviti bit će u potpunosti besplatno. Sutra na programu Dubrovačke televizije pogledajte emisiju Dubrovački tjednik koja vam donosi pregled najvažnijih događanja u tjednu za nama. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U osnovnoj školi Lapad danas je održana kratka plesna izvedba. Nastupili su učenici 4. razreda koji su posljednja 3 mjeseca učili balati linđo. Donosimo djelić atmosfere. Učenici su plesne korake učili na nastavi tjelesne i zdravstvene kulture. Projekt kojim se linđa približava mlađim generacijama za ovu je godinu uspješno završen. Željeli smo kroz tjelesnu i zdravstvenu kulturu na različite načine poticati djece i odnos prema vježbama, ali i prema čuvanju baštine. Tako smo osmislili projekt koji je ušao u kurikul, dogovorili se s našim linđom, s upravom linđa, koji su to rado prihvatili. Mlađi Lapađani izveli su plesove iz Međimurja, a korake su učili uz dugogodišnjeg člana linđa. Odlično iskustvo, jedno ovo je spoj mladosti osme škole Lapad i spoja folklorni ansambl linđo. Trajalo negdje 3 mjeseca, ovo je jedan način poticanja mladih da se upišu na jesen na izvedbe ansambla i da idu na turneje i sve skupa što priliči jednom velikom ansamblu ko će linđu. Osnovna škola Lapad ovim je projektom pokazala svojevrsnu inovaciju u pedagoškom pristupu. Ja bih kazala da je ovo reforma koja se u školama događa. Zašto to spominjem? Zato što ovih dana puno govorimo o reformi školstva. Reforma školstva je već u školama. I linđovci i Lapađani nadaju se nastavku uspješne suradnje i sljedeće školske godine. Osnovna škola Mokošica proslavila je svoj dan. Na svečanosti u njihovoj dvorani bile su i naše kamere. Malo pjesme, malo plesa i nebrojno talentiranih osnovnoškolaca veselog duha najkraći je opis Mokošičke proslave. Vidjeli ste sami ko je bio u publici, naši roditelji, gosti, djeca naša, a nastupala su isto naša djeca, uglavnom naša djeca uz gimnastički klub i Zumba Kice u kojima su i djeca koja ne idu u našu školu, ali ih je dosta koja idu. Ovom priredbom od škole su se oprostili učenici 8. razreda. Opraštam se i ja nakon 22 godine rada u ovoj školi. Ovo je bila naša zadnja priredba i onda od sljedeće godine preuzima druga kolegica. Inače sam vodila zbor svih ovih 20 godina, znači i skoro svaku priredbu smo započinjali našom himnom, jer ovo je jedna od rijetkih škola koja ima i svoju himnu. Iako njen odlazak zvuči kao gubitak za školu, za mlade se talente ne brine jer ih ostavlja u dobrim rukama. Zbor jedan, zbor drugi, jedna profesorica nam ide u penziju, a druga mlada nam ostaje. Vidjeli ste da su to mlade nade i pjevačke i plesačke i recitatorske, tako da imamo materijale. Između mnoštva izvođača pronašli smo jedan plesni glazbeno-glumački par. Pjevali smo pjesmu iz filma Briljantin, You are the one that I want. Kada ne plešu, ne pjevaju, ne treniraju sportove i ne druže se ili igraju s prijateljima, ove male zvijezde uživaju i u školi. Škola je zakon. Ono, super profesori, kako neki. Pa htjela bi možda da ima kao više sportova, više umjetničkih sportova i htjela bi da škola bude malo naprednija. Eto sam to. Ja bih htio da imamo školski bend. Talent za glazbu i ples koji su pokazali mokošički osnovnoškolci i više je nego dovoljan razlog zašto bi ravnateljstvo škole vrlo brzo moglo ispuniti želju njihovog učenika i osnovati školski bend. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u dnevniku Dubrovačke televizije. Sutra vam donosimo tjednik, pregled zbivanja u tjednu za nama. Budite i tada s nama. Doviđenja.